Ta priča je išla onako vrlo korektno, sve se događalo onako kako smo planirali i tu nikakvih u tim pripremnom razdoblju nije bilo doista nikakvih zapreka ni problema. Naravno da mi nismo bili nikakvi profesionalni vojnici i da nismo poimali sve što bi nam se moglo dogoditi u eventualnom napadu, iako sam ja osobno bivšu JNA služio u školi rezervnih oficira pješadije u Bileći i imao sam do tada čin rezervnog poručnika. Nešto sam sigurno više znao o ustroju JNA od koje smo očekivali napad i o njihovim jedinicama, o moći s kojim su raspolagali u smislu tehnike, pa i od nekakvoj vojnoj strategiji. Ali prenijeti to na ljude s kojima sam zapovjedao i da im to sve skupa bude potpuno jasno, da shvate ozbiljnost te situacije, bilo je prilično teško. Svi su oni na neki način mislili da je to, ajde, jedan dio politike, da će se odigrati nekakva mala aktivnost u smislu tih nekih borbenih djelovanja, ali da će biti nekakvog klasičnog napada na to područje, malo je tko vjerovao. U tome u prilog su išli i izvještaji naših pregovarača koji su vrlo često išli na područje Crne Gore razgovarati sa zapovjednicima jedinica u Crnoj Gori i svaki put kad bi se vraćali iz Crne Gore sa tih pregovora, ja sam ih redovito čekao na Debelom Brijegu i doslovno nikad nam nije rečeno da će doista Jugoslavenska narodna armija, tadašnja, jeli, i jedinice iz Crne Gore ili BiH napasti na područje Dubrovnika, nego je uvijek bilo riječi o tome da se to neće dogoditi i da nije, evo, u to prilikom našeg postupanja na tim kontrolnim točkama pokušamo biti što uljudniji prema još uvijek onima koji su prolazili tim prometnicama iz pravca njihovih država. Ta 91. godina je prošla u glavnom tim pripremama, odnosno taj početak 91. godine je prošao u tom pripremnom razdoblju. Mi smo se na terenu vježbavali, kako sam ja bio zapovjednik svih tih jedinica. Obilazio sam im svakodnevno, izdavao zadaće, tražio da se one izvrše, davao uputstva u smislu utvrđivanja linije i to je išlo iz dana u dan, onako kako smo i planirali. Smještaj jedinica je organiziran na područjima na kojima su djelovali. U pravilu smo koristili društvene domove, dakle u Grudi su policajci bili smješteni u domu, u Grudi, u Viteljni također. U mjestu Dubravka smo koristili jednu privatnu obiteljsku kuću koju nam je vlasnik dao na raspolaganje, a kako su u Stravići i u Župi Dubrovačkoj ljudi uglavnom bili sa toga područja, oni su smještaj koristili u svojim vlastnim kućama. U ožujku 1991. godine se dogodio jedan skup, jedan miting u mjestu Ivanjica, nedaleko Dubrovnika, gdje su oni na neki način izrazili svoje stave u odnosu na Republiku Hrvatsku i to je bio još jedan dodatni razlog zbog čega smo vidjeli da smo na pravom putu i da se treba doista organizirati u smislu obrane, jer sve ono što je gore rečeno i kako je to izgledalo, bilo je jasno da će nam se dogoditi napad i da u tom smislu moramo biti spremni. Ja sam u tom cijelom periodu kao zapovjednik tih jedinica ostvario jako dobru suradnju sa lokalnim stanovništvom, prije svega sa rukovoditeljima u Konavlima i Župi Dubrovačkoj. Tamo su bili osnovani krizni štabovi, na čelu tih kriznih štabova su bili odgovorni ljudi i ja sam s njima komunicirao i na neki način planirao i te vojne zadaće. Dakle, malo se stvari događalo, malo sam poteza vukao, a da prije toga nisam iskomunicirao cijelu priču sa kriznim stožerom. U te ljude sam imao povjerenje i mislim da su ga imali i oni u mene.
jer da nisu, vjerojatno ja ne bi ni bio na toj poziciji.